Vesle. Da je danas u nas poslijepodne očekuje se rasprava o opozivu Gordana Grlić-Radmana. Čime ćete ga braniti? Smatrate li da uopće ima neko njegovo krimen u ovoj priči? Ma hvala vam na tom pitanju. Prije svega, stvar je vrlo jasna. Ministar Grlić je pogriješio u zakonu o sprečavanju interesa. Nije prijavio na imovinsku karticu. Sigurno to je jedna pogreška, nažalost, koja se događa. Ne opravdavam je ja, ne opravdavamo je niko, ali je ona prisutna, životna i to je vrlo jednostavno. Međutim, nešto što oporba radi je monstruozno. Da zbog takve situacije čovjeka se stavlja pred križ, vrijeđa, dovodi ga u jednu ljudsku nekorektnost, a na drugoj strani imamo Nina Raspudića, koji je povrijedio kazneni zakon, na kome je treća osoba oko 200.000 eura zaradila. Kazneni zakon koji je od 3 do 5 godina. Nino Raspudić, koji je jedan dan je zastupnik, premijer, predsjednik, novinar, koji je vrlo, na jedan način, najgori koji je mogući, oštetio hrvatski proračun, lažno svjedočio i meni je vrlo zanimljivo, vjerujem da je to vaše pitanje, što ćemo s tim? Pa evo, ja i vama postavljam pitanje, kao i svima nama, dovodimo ministra Grlića u jednu pogrešku koju je napravio ljudsku, neopravdavajući je, ali nije nikog oštetio. Ta firma, da je sad ne spominjem, je bila na natječaju. Mogao je bilo tko iz Europe se uključiti u taj natječaj, prijaviti. Zašto nije Grmoja, Raspudić, koji sve znaju, koji su svakodnevno imaju drugu ulogu, koji žele zatvarati, pritvarati. Zašto se nije nekom prijavio? Prijavio se ta firma. Što bi sad? Grlić je pogriješio. Ali ovakav način, na drugoj strani, njegov zastupnik, zastupnici Mosta, rade kazneno djelo koje je graničio 3 do 5 godina. I to uopće nije vrijeme ni opoziva, a niti ni javnog linča. Jedno da pojiste godici vrijeme za smjenu vašeg stranku kolege Frane Barbarića, kojem je državni inspektorat podigao kaznenu prijavu, kad je legalno? Pa vidite, u kriminalu nema mjesta ni političkoj, ni stranačkoj, ni nacionalnoj formi. Ko je kriv, za koga se odluči, za koga istraga donese da je pogriješio, da je napravio i oštetio državu, nema, nebitno je ime i prezime. I dajmo početi na takav način raditi, a ne ovo što se danas radi ministru Grliću. Kad vas konkretno pitam, je li u ovom slučaju koji sam sad pomenuo dovoljno što je inspektorat odlučio da je to ilegalna gradnja ili bi vi isto kao Pa ja vjerujem da ako je nešto odlučeno, da će to biti po zakonu i napravljeno. Ja sam duboko nulta tolerancija prema bilo kome. Znači vaš savjet Andreju Plenkoviću je? Ja ne dajem savjete, savjet je da svi koji smo u javnom životu općenito, da se držimo zakona. Ali da moramo biti precizni. Kao što smo što rekli za Barbarića i za bilo koga, ja bih volio da javnost pitate i za Ninu Raspudića.